Htjeli, ne htjeli, ova djeca će živjeti u svijetu matematike, fizike i hemije. Živjet će bedno, kolega, u lužnim kućama i prljavim gradovima kod proći naka za nama što je stanove će puniti kičarajim, volit će lošu muziku, trač literaturu, to će moliti. Od onoga što ste ih vi učili, znate šta će ostati? Samo japanski diktator, živjet će gore nego mi. Naučili ste ih da je važno da pomilaju, množe, otimaju, to ste ih naučili, da razlikuju višak od manjka, a ne i lepo.